Kantonalni sud u Sarajevu potvrdio je optužnicu tužilaštva kantona Sarajevo protiv tri policijska službenika Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo Adnana Karamana, Kemala Hrve i Džemala Hadžijabdića. Adnan Karaman i Džemal Hadžijabdić optuženi su zbog krivičnih dijela zlostavljanje u obavljanju službe i teška tijelesna ozljeda, dok je Kemal Hrvo optužen za zlostavljanje u obavljanju službe u sticaju sa krivičnim dijelom laka tijelesna ozljeda. Optuženi se terete da su 30. na 31. juli 2020. godine, od ponoći do jednog i 10. sati, tokom policijske potjere na području općine Stari grad pokušali zaustaviti automobil u kojem su bili Haris Zuko, za kojim je bila potraga na snazi, potom Enes Kozić i Adnan Hadžagić. Navedene osobe, u namjeri da pobjegnu od policije, izašli su iz automobila i krenuli bježati ulicom Lubina u pravcu ulice Vratnik Mejdan. Nakon što je policijski službenik Kemal Hrvo sustigao Enesa Kozića od kojeg je navodno prije, nego što ga je stavio pod kontrolu zadobio povrede, istog savladao i nanio mu lake tijelesne povrede. Preostala dva policajca Karaman i Hadži Avdić kada su sustigli Adnana Hadžagića zadali su mu teške tijelesne povrede uslijed kojih je u kolima hitne pomoći preminuo podsjetimo, Adnan Hadžagić je preminuo 31. jula 2020. godine nakon policijske potjere koja se odvijala na području općine Stari grad u Sarajevu. Porodica je međutim zahtijevala dvije naknadne obdukcije. Također, u Sarajevu su u januaru 2022. godine održan protesti građana i pripadnika udruženja navijača FK Sarajevo koji su tada izjavili kako smatraju da tužilaštvo drži predmet na dnu ladice i pokušava zataškati samo jedan od sličnih slučajeva za koje javnost gotovo i ne zna.